prema onome koga volimo, nijedna naša mana ne dolazi do izraza. Mnogo šta što je zlo u nama iščezava, a ono što je dobro, ustostručuje se. Dragi mladenci i dragi gosti, danas, osim što svjedočimo ljubavi Danijele i Mire, svjedočimo i nevjerojatnoj požrtvovanosti kolega vatrogasaca prema svome miri. Ovo sve što vidite oko sebe, to su vatrogasci zajedno sa zapovjednikom organizirali. I osim tog što jedni drugima stavljaju život u ruke kad je situacija teška, danas svjedoče da su tu i kad je dobro. Pa evo, mislim da su zaslužili prije vjenčanja jedan veliki pljesak za svoju prvu. Poštovani kumovi, dragi gosti, koji ste danas ovdje da podržite otkupu Danijele Levarda i Mire Udelja da svoju ljubav krunišu brakom, pozdravljam vas u ime općine Travnik, u ime teritorijalne vatrogasne jedinice općine Travnik i svoje. Ja sam Mirjana Lovrinović, državni službenik općine Travnik i ovlašteni matičar za područje naše općine. Svečanost ovog skupa i čina zaključenja braka sastoji se u činjenici da mladenci u brak žele stupiti zbog ljubavi, samovoljno, bez prinude, a ne pod prijetnjom i bez zakonskih smetnji. Ako postoji ikakve zakonske smetnje, molim svjedoke da to sada kažu. Hvala. Naš zakon kaže, bračni partneri su ravnopravni u braku. Bračni partneri dužni su jedan drugome biti vjerni, uzajamno se poštovati i pomagati. Bračni partneri sporazumno određuju mjesto stanovanja. Odlučio zadržati svoje prezime, je tako Mila? A mlada je spremno preuzela prezime muža i u buduće se preziva Budelj. Bravo mlada. U miru. Bravo mačko. Bravo. Prosto.